A nisam se vidio sljedeće. Pa ćemo. Evo, pozdrav svima za sada koji ste došli ovdje u 7 sati kako smo se dogovorili. Idemo dalje sa potragom s obzirom da dosadašnji tijek potrage nije dao rezultata. Evo, jutro su došli, iako su i ovih dana ovdje, dogradonačelnik, gospodin dogradonačelnik, i dalje ovdje i načelnik policije, zapovjednik javne vatrogasne postrojbe. Evo, mogu vam predstaviti i gospodina Prizmića, pročelnika Hrvatske gorske službe spašavanja. Frane Rebić, pročelnik stanice Split, on će u daljnjem tijeku danas ujutro, odnosno on je jučer preuzeo i voditi ovu potragu. Vi ćete, nakon što vam evo sad Frane kaže, evo mogu predstaviti gospodina Zdenu Marića, pročelnik Gorske službe spašavanja iz Mostara. I Mostarci su nam došli u pomoć, tako da mislim svaka pomoć je dragocjena. Molim vas, evo sad nakon što će vam Frane reći nekoliko riječi što nam je cilj dalje, koji je plan, da donesete GPS-eve, da predate ovdje u zapovjedno vozilo kako bi preuzeli nakon toga da krenuli u potragu. Evo, hvala, ali i Vinko, ti imaš nešto, sad ima nešto? Ne, mislim samo pazite na sebe i... Frane? Dobro, obzirom na broj ljudi, ovdje nas sada bi prema evidenciji Splitsku trebalo biti negdje oko između 58-60, vidit ćemo, napravit ćemo 10 grupa, možda bi trebalo doći još nešto ljudi, napravit ćemo 10 grupa, već smo dogovorili nekakve voditelje grupa na terenu, ali ćemo još nekoliko ljudi izabrati za to, ću vas moliti nakon ovoga briefinga, ću vas još nekoliko vas izadresirati. Osim traganja sa ljudima, nastavljamo rad traganja sa potražnim psima, tu trenutno su 2 potražna psa u traganju, plus još jedan će biti znači, na main trailu, to je Bruno Čapeta. I pored toga još ovdje bi trebali imati 4 bespilotne letjelice za rad, one rade već nekoliko dana. Jučer smo pripremili i odredili šta bi danas radili sa bespilotnim letjelicama, sa ljudima i sa psima. Veći dio toga ipak će biti ovaj ovdje središnji dio, napravili smo analizu GPS tragova, ima još uvijek prostora koji nisu pokriveni kako treba pa ćemo to napraviti malo na kvalitetniji način. I obzirom da smo sada u praktično 8. danu potrage, postoje još nekakve male mogućnosti da se borimo i za ljudski život, ali bez obzira na to u ovakvim situacijama kada potraga potraje preko 7-8 dana, mi moramo početi raditi jedan formalni dio potrage u kojoj ćemo baš se temeljiti na teorija potrage na statistikama i zamolit ćemo vas da nam pomognete oko točnog određivanja na način da točno znamo kolika je širina od čovjeka do čovjeka kad odlazimo u teren. Zato ćemo napraviti nakon ovoga maloga briefinga jednu malu mini obuku samo za voditelje na terenu da zapravo to znaju odrediti točno kako treba. I onda temeljem toga zapravo možemo pratiti daljnji razvoj potrage u bazi i otprilike znati zapravo koliko još uvijek ima posla ispred nas. Evo, to je otprilike to sada. Evo, hvala lijepo. Molim vas, slike, temike, ovo što smo dogovorili. Ajmo mi par minuta sjeti samo